Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Tema je aktualne izmjene zakona o cestovnom prijevozu putnika. Dakle, opet imamo tu temu na dnevnom redu. Više stvari bi se trebalo rješavati ovim zakonom. Ono na što se mi sada fokusiramo je zapravo onaj dio koji se baš bavi javnim autobusnim prijevozom. A zašto baš tim dijelom? Pa zato jer vidimo da sada opet imamo izmjene zakona u tom dijelu gdje se zapravo ne rješavaju problemi, nego se vrući krumpir samo prebacuje sa ministarstva na Hrvatsku gospodarsku komoru. Dakle, imali smo situaciju da se već taj zakon mijenjao, trebalo se neke stvari onda dodatno definirati donošenjem pravilnika od strane ministra, međutim taj pravilnik nikad nije bio donesen i zapravo je cijelo vrijeme se od strane ministarstva na taj način čuvao status quo, čime se zapravo obranio monopolski položaj nekih poduzeća u javnom autobusnom prijevozu, a posebno tu mislim na monopolski položaj tih poduzeća na međužupanijskim linijama na području između Zagrebačke županije i grada Zagreba. Naime, na taj način se zapravo tim autobusnim prijevoznicima dozvoljava da rade što žele, ne kontrolira ih se, ne kontrolira se da li oni ispoštuju kvalitetu prijevoza, vozni red, kakve su kvalitete ti autobusi, kolika učestalost polazaka. Dakle, jednostavno, građani Zagrebačke županije zbog tako lošeg zakona nemaju dostatnu kvalitetu javnog prijevoza i to naravno onda, ali naravno i drugih dijelova Hrvatske, i to rezultira time da zapravo puno manje ljudi koristi javni prijevoz, da on skuplji, loši i nedostupniji, i samim time se povećava broj ljudi koji koriste osobne automobile i povećavaju prometne gužve u gradovima, ali i zagađenje zraka u većim urbanim središtima. Ovim zakonom, dakle, se samo dio javnih ovlasti koje je sada imalo Ministarstvo prometa prebacio na Hrvatsku gospodarsku komoru, s tim da treba reći da je Hrvatska gospodarska komora u tom dijelu jedan dio javnih ovlasti već imala, poput usklađivanja daljinara, usklađivanja voznih redova, međutim čak i te stvari Hrvatska gospodarska komora zapravo nije radila ažurno i kvalitetno. Kao posljedica toga i posljedica nedonošenja pravilnika od strane ministarstva prometa, zapravo se već godinama nisu izdavale nove dopusnice za nove linije autobusnog prijevoza na području između Zagreba i Zagrebačke županije, a nažalost grad Zagreb i Zagrebačka županija se nisu mogli dogovoriti niti oko uspostave javne usluge na tom području, što oni mogu za linije duljine do 100 km. Stoga apeliramo da se kroz ove izmjene zakona ti problemi riješe, da se primjerice za Hrvatsku gospodarsku komoru, koja će očito u budućnosti imati te ovlasti, definira rok od maksimalno 3 mjeseca u kojem mora omogućiti, dakle, u kojem mora odlučiti o izdavanju novih dopusnica, da to ne stoji u ladici u nedogled, ali da se rok koji ministar ima za donošenje pravilnika o javnom prijevozu skrati na 3 mjeseca i da se onda ministarstvo stvarno toga drži, a ne da se opet ponovi situacija kako smo imali i od donošenja zadnjih izmjena tog zakona. Evo, zahvaljujem se. Dalje će nastaviti gradonačelnica Samobora Petra Škrobot, također u ovoj temi. Lijepi pozdrav svima. Grad Samobor ima velik problem sa javnim gradskim prijevozom i time se bavimo već dulje vrijeme. Ono što je ključno sada je prilika ovim zakonom da se izmijene neke stvari kako bi se dalo jedinicama lokalne samouprave da možda i one same mogu urediti situaciju po pitanju prijevoza na međužupanijskim linijama. Dakle, mi kao grad možemo urediti i unaprijediti javni prijevoz na području našeg grada. Problem su međužupanijske linije, dakle, sve veze sa okolnim gradovima u županiji, ali naravno ključno poveznica sa gradom Zagrebom.
Trenutno je to ingerencija Zagrebačke županije, ministarstva i Hrvatske gospodarske komore. Kao što je spomenuto prethodno, dopusnice na međužupanijskim linijama izdaje ministarstvo i Hrvatska gospodarska komora. One već od 2017. nisu izdane. Ono što se događa na linijama prema Zagrebu, zapravo prijevoznici koji posjeduju te dopusnice, nitko ih ne kontrolira. Dakle, ne kontrolira se usklađuju li vozne redove, imaju li, kakva je kvaliteta njihovih autobusa, prometuju li redovito i sve ono što bi se trebalo kontrolirati. Naši građani trpe, postoji veliko nezadovoljstvo, mi želimo riješiti taj problem, no međutim on je pod ingerencijom svih navedenih. Ovom prilikom apeliram na trenutnu situaciju, odnosno apeliram da se u ovaj zakon uvrste mogućnost da jedinice lokalne samouprave međusobno mogu potpisati sporazume da formiranju javne usluge na međužupanijskim linijama kako bismo riješili taj problem ukoliko ga ne misle riješiti oni koji imaju ingerenciju u tome. Hvala. Sloboda kretanja je osnovna kategorija koja se provodi kroz javni prijevoz. U Hrvatskoj manje od 10% ljudi na posao ide javnim prijevozom. 70% ide otprilike osobnim automobilima. Problem je naravno u tome što i javnog prijevoza nema dovoljno. Naime, autobusne linije koje su temeljni dio javnog prijevoza u Hrvatskoj se zapravo smanjuju. Negdje za četvrtinu u zadnjih 7-8 godina. Ključni element da se to promijeni i da kako onim ruralnim krajima, tako i urbanim, ljudi imaju pravo i mogućnost da do posla, škole ili nečega trećega dođu javnim prijevozom. Ovaj zakon koji je sada u proceduri to ne mijenja i nemoguće je kroz ovakve zakonske odredbe povećati ukupnost autobusnih linija, iako postoji zainteresiranost, tako će klub Fokusa i reformista kroz saborsku proceduru u drugom čitanju dati amandmane koje nadamo se da će barem dijelom poboljšati ono što je sada napisano i riješiti ovaj problem nemogućnosti, dakle, korištenja uopće javnog prijevoza, a taj je naravno i slobode kretanja. I evo, pred kraj još ćemo predložiti vladajućima jednu stvar koja se ovim zakonom ne regulira, ali koja je također jako bitna za razvoj javnog prijevoza u Hrvatskoj, a to je smanjenje PDV-a na javni prijevoz. Dakle, trenutno je PDV na javni prijevoz putnika 25%. Smatramo da bi sa ciljem poticanja prelaska sa osobnih automobila na javni prijevoz taj PDV trebalo smanjiti sa 25% na 5% kako bi zapravo javni prijevoz bio građanima dostupniji i jeftiniji. Stoga ponavljam još jednom, pozivamo vladajuće da zapravo ispoštuju ono što se i sa razine Europske unije traži, da se ta administracija konačno pokrene, da se razbiju ti monopoli koji trenutno drže status quo u javnom prijevozu i da se dakle omogući i jedinicama lokalne samouprave putem sporazuma da među sobom reguliraju javnu uslugu u području javnog prijevoza ukoliko se to na višim razinama ne napravi u razumnom vremenu, a to naravno da prati i porezno rasterećenje javnog prijevoza. Evo, toliko od nas. Ako imate pitanja, bilo na ovu, bilo na neke druge teme, stojimo na raspolaganju. Možete druge teme? Može. Evo, ako možete da, pa dobro, mislim, HDZ ima još ono od farbanja tunela, takav ovaj pristup javnom novcu, tu filozofiju dva put je dva put, a zašto ne i tri put, pa da li se usluga izvrši ili ne izvrši, njima je to zapravo nebitno, bitno da se novac poreznih obveznika okrene. Pa ono što mi očekujemo od ministrice ostavka, i to očekujemo već dugo vremena, dakle, već je prošlo svako razumno vrijeme da
ministrica podnese ostavku, prošle vrijeme i da ju premijer razriješi već ako ona sama ne želi dati ostavku, ali isto tako već davno prošlo vrijeme i da DORH reagira po pitanju svih tih navoda koje su mediji otkrili. Dakle, evo, jednostavno nemamo što drugo reći nego da je krajnje vrijeme da ministrica ode na bilo koji način. Naravno, najbolje bi bilo sa demokratskih nekih standarda da ode svojom ostavkom, ali sa razine pravne države bi stvarno bilo krajnje vrijeme da se i DORH pokrene. Ili su već i oni u štrajku pa sad takve stvari ne rješavaju, a možda je to i cilj. Pa, dakle, sve stvar dokaza. Dakle, upravo zato bi DORH trebao reagirati, pa neka se svi dokazi prikupe i neka se utvrdi tko je tu u pravu. Ali, kako da kažem, teško je vjerovati ministrici da je ona u pravu kada vidimo cijeli niz afera gdje je zapravo jasno, gdje su mediji objavili informacije da je tu cijeli niz čudnih stvari, da to tako kažemo, možemo reći i prilično izgledno koruptivnih stvari, tako da, evo, jednostavno moje povjerenje u ovom slučaju nije na strani ministrice.